Danas se crkva spominje svetoga Ignacija Lojoskog, osnivača družbe Isusove. Sveti Ignacije bio je vojnik, no gospodin je s njim imao druge planove. Tad je kao branitelj grada Pamplone u svojoj Baskiji bio teško ranjen, ležao je na krevetu, nije znao od dosade što bi i zamolio je nek mu donesu neku knjigu. Ništa se nije našlo u dvorcu osim, kaže se, životopisa svetaca i život Kristov. Ajde, pa čitat će i to, kad nije imao drugo. I najedanput, kroz to čitanje, kroz dane, on je osjetio neku posebnu promjenu u svojoj duši. Pa se počeo pitati, pa zar ne bi ja mogao biti takav kao ovi neki sveci, poput svetog Franje, poput svetog Dominika? U svojoj autobiografiji navodi kako je nakon toga promišljanja o strogom isposničkom životu osjetio svojoj duši mir i radost. Sveti Ignacije, zajedno sa skupinom prijatelja s kojima je živio dubokim duhovnim životom, želio je poći u svetu zemlju i hoditi stazama Isusa Krista. Gospodin ih ipak odvodi u Rim, gdje 1537. godine Sveti Ignacije biva zaređen za svećenika. Došavši u Rim, dolaze k papi, papa vidi da se tu nešto neobično događa s tom grupom, već sad ih je bilo deset sve skupa, i on već 1539. daje usmeno dopuštenje da će biti osnovan taj neki red novi. I 1540. on dobiva službeno odobrenje. Što Ignacije sad želi? On koji je najprije htio biti samo u svetoj zemlji da hoda gdje je bio Isus, sad se najedanput stavlja na raspolaganje papi i želi pomoći obnovi crkve. Ono po čemu je poznata ignacijevska pobožnost svakako su duhovne vježbe svetog Ignacija, koje mnogi vjernici obavljaju. Isusovci ovaj dan obilježavaju skromno, lagdan će proslaviti zajedničkom misom i objedom nakon nje. Sveti Ignacije Lojolski ostavio je čvrst primjer svakome od nas kako se uz iskrenu i nakanu i Božju pomoć može ostvariti radost svetosti. Mislim da ljudi, gledajući lik svetog Ignacija, mogu naučiti jednu vjernost zadanoj riječi, jednom nastojanju da čitavo svoje djelovanje usmjeri prema Kristu. Neka sav naš rad bude po primjeru svetog Ignacija. Sve na veću slavu Božju.